Rijeka Osijek, derbi za ostalog 14. kola, prvo je HNL, s nama Nino Galović. Nino, na kraju 0-0 podjela bodova, kakvi su prvi dojmovi? Pa, dojmovi su da jest malo žal što nismo uzeli sva tri, jer ipak po ovome vremenu došlo je nešto navijača, ovom zahvaljujem ovim putem, tako da žal je što nismo uzeli sva tri boda, imali smo tu, ajmo to tako reći, jalovu inicijativu. Međutim, to je takva utakmica, derbi, znamo kako Osijek igra i u takvim utakmicama odlučio onaj ko prvi napravi grešku. U ovoj utakmici niko nije napravio grešku i s time ostalo 0-0. Je li utakmica bila onako točno kako se očekivao, odnosno je se očekivao možda drugačiji Osijek? Pa iskreno nisam očekivao, ovako smo se pripremali, ovako igrao cijelu sezonu. Bilo je samo pitanje će li Osijek igrati 4 nazad ili 5, očito se nama prilagodili malo s tih 5 nazad. Tako da očekivano, ali isto tako neugodno, čvrsto, borbeno, onako kako Osijek igra. Rijeka je dalje ostala na prvom mjestu, još dvije utakmice do kraja polusezone, prvo od Gorice u subotu. Istina, dvije utakmice do kraja, nadamo se najboljemu, najvišemu, a onda što Bog da, najbitnije je sad prespavat, dobro se odmorit, jer ovaj raspored nije baš bio lagan, utakmice svako 2-3 dana, tako da pogledat analizu ove, pogledat analizu iduće utakmice i izvući maksimum ova zadnja dva tjedna, dvije utakmice. Puno hvala i sretno. Hvala također.